Dobrodošli u video Veselog znanja nakon mjesec dana. Danas ćemo pričati o knjigama. Ja se nadam da ste pročitali neku knjigu, ako niste, nadam se da hoćete. Uglavnom, jeste li se ikada zapitali kako je nastalo pismo, od koga je izumio, kad su nastale prve knjižnice, kako su se umnožavale prve knjige, tko je prvi tiskao knjigu, koja je prva knjiga bila tiskana? Što još? Kad su nastale prve novine, časopise, udžbenici možda? Kad je nastao copyright? Kako novi mediji utječu na knjige i hoće li knjiga ikada izumrijeti? E pa, ostanite sa mnom i doznajte odgovore na sva ta pitanja. Pa započnimo. Izum pisma povjesničari prepisuju Sumeranima, narodu koji je živio na prostoru Mezopotamije i navodno izumio klinasto pismo sredinom 4. tisućljeća prije Krista. Sumerani su u početku svoje misli i poruke zapisivali na glinenim pločicama, a zatim su počeli koristiti druge materijale kao što su papirus, platno, koža i pergament. Sljedeći važni korak bilo je osnivanje knjižnica, u kojima su se skupljale i klasificirale veće količine knjiga. Ova fotografija prikazuje knjižnicu kralja Surbanipala. Prve knjige nisu nalikovale današnjima, bile su niz ploča ili pločica ili svici. Međutim, nakon razvoja kršćanstva koje je brzo istisnulo poganske religije, nastaju nove knjige, kodeksi i one knjige s više stranica koje su brzo istisnule svitke. Ovo je jedan primjer kodeksa. Prve knjige umnožavale su se prepisivanjem, tako da je stručnost prepisivača postajala s vremenom sve važnija. A također, važni su bili i ilustratori koji su svojim slikarskim umijećem pridonosili izgledu pojedine knjige, kad su ju ukrašavali ili umetali ilustracije unutar teksta. Sljedeći veliki korak, prva knjiga u Europi. 1455. Njemac Johannes Gutenberg iz Mainza tiskao je prvu knjigu, Bibliju, u 180 primjeraka. Knjige koje su tiskane do 1501. dakle sljedećih 50 godina, nazivaju se inkunabulama. U svijetu ih je poznato oko 40 tisuća, a u Hrvatskoj ih je tiskano 9, od čega je 6 na glagoljici. Tijekom sljedećih nekoliko stoljeća knjige su se brzo širile, tako da je rasla i pismenost. Međutim, pojavljuju se i prvi oblici cenzure, i to isključivo od svjetovne vlasti. Nagli porast čitateljstva rezultirao je održanjem sajmova knjiga, od kojih je prvi i najpoznatiji onaj u Frankfurtu na Maini u Njemačkoj, koji se održava još i danas. Tiskarstvo je uskoro postala unosna industrija. U 16. stoljeću počinju se tiskati brošure, a u 17. stoljeću novine i časopisi. U istom stoljeću u Engleskoj otvaraju se prve narodne knjižnice i čitaonice. U 18. stoljeću nastaje regulativa nakladničkog i autorskog prava copyright, a u 19. stoljeću u Engleskoj se tiskaju ponovljena jeftinija izdanja udžbenika i klasičnih djela. U 20. stoljeću jačaju novi mediji, uglavnom elektronički. Međutim, iako se smanjio broj čitatelja, pogotovo u Lijepoj našoj, ipak postoji nada da knjiga će još ostati. Između ostaloga i zato što se ponekad i novi mediji koriste za promoviranje klasične književnosti. Prema mišljenju većine stručnjaka, knjiga nekad neće izumrijeti. Da li zbog zdravlja očiju, papira i elektronike, ili jednostavno zbog onih koji vole osjetiti šuštanje papira pod prstima, ne znamo. Ali činjenica je, knjiga postoji već 5 stoljeća i postojaće još. Hvala vam na pažnji tijekom ovog videa. Ako vam se svidjelo, molim vas da ostavite like. A za više ovakvih videa, pretplatite se na kanale i istražite starije videe. Ako imate prijatelje koji čitaju, podijelite s njima ovaj video kako bi oni naučili nešto novo. To bi za danas bilo sve i vidimo se opet za nekoliko dana. Lijepi pozdrav, veselo znanje.